A u Zmijavcima nedaleko od Imotskog uskoro će početi nogometna utakmica između ekipa RTL-a i HTV-a, ponovno u humanitarne svrhe. Ovoga puta prihod je namijenjen osobama s invaliditetom, ali i radu omladinske nogometne škole. Upoznajte neke od njih. Mlade snage nogometnog kluba Croatia iz Zmijevaca jednog će dana možda i sami postati veliki nogometaši. Očekujem da ću igrati profesionalni nogomet. Ipak nema u svi takve ambicije. Ja već sviram i gitaru i harmoniku, pa možda ću i svira harmoniku i gitaru, ali ja se nadam da ću prije svira harmoniku nego igra bolje. Humanitarna akcija trebala bi pomoći radu omladinske nogometne škole, ali i udruzi osoba s invaliditetom. Pomoćemo prije svega ljudima s posebnim potrebama, a druga stvar pomoćemo i našoj omladinskoj školi koja tradicionalno izbaciva dobre igrače već dugi niz godina. Pola prihoda od utakmice i koncerta koji će se održati poslije namijenjeno je poboljšanju životnih uvjeta osoba s posebnim potrebama. Jer imamo članova koji žive u jako lošim uvjetima. Probat ćemo iz ovih sredstava koji dobijemo iz ove humanitarne utakmice pomoći jednom našem članu iz Runovića da se poboljšaju njegovi životni uvjeti. Domaćini očekuju veliki odaziv, ali i borbenu utakmicu. To je veliki spektakl i veliki događaj za jedne male Zmijavce. Za utakmicu sve je spremno. Kao što je jedan žitelj Zmijevaca kazao, neka pobjedi bolji. Ekipe HRT-a i RTL-a odigrale su sinoć u Zmijavcima pokraj Imotskog i još jednu humanitarnu utakmicu. Prihod od prodaje ulaznica namijenjen je udruzi osoba s invaliditetom i nogometnoj školi NK Croatia Zmijavci. Unatoč vrućini ekipe HRT-a i RTL-a jedna protiv druge u humanitarne svrhe. Pojačanje je stiglo iz Sestrade. Ostaje mi samo kazati da me veliki gušte nastupati na bilo kakvim utakmicama, a pogotovo ako su humanitarne, onda ima razloga za doći. Slavodobitnik Alke pokazuje da osim gađanja u sridu zna i kako kontrolirati nogometnu loptu. Pa dobro, bio sam pionir i kadet junaka, tako da sam prošao školu tu više manje nogometnu i kad je došlo vrijeme odlučio sam se za konje, tako da mi je konjički sport na broj 1. Iako je ekipa RTL-a pobjedila sa 7:0, najvažnije što je prikupljen novac za udrugu invalida i školu nogometa. Mislim da je rezultat bio u drugom planu, valjda se vi s time nećete sigurno složiti. A najbitnije je da smo napravili ovu jednu nizu akcija koju inače radimo zajedno s vama novinarima. Iznimno mi je drago da sam sudjelovao u takvoj akciji. Čini se da je poljubac misice pobjednicima više i od samog rezultata razveselio nogometaše. A meni je jako drago što se dečki ovdje skupili za neku humanitarnu akciju. Baš sam došla ovdje sa voljom i drago mi što sam ovdje prisutna. Bez obzira na nogometno znanje ili rezultat, humani nogometaše obećali su da će nastaviti ovako pomagati kad god to bude potrebno.